Nogometaši Cibalije nisu uspjeli i treći put ove sezone pobijediti Bistru i uhvatiti priključak za vodećom Goricom, za kojom nakon današnjeg remija 1-1 zaostaju 5 bodova. Strijelac jedinog pogotka za nebesko plave protiv Bistre bio je Conjar iz kaznenog udarca. Cibalija trenutno zauzima četvrto mjesto drugoligaške ljestvice, vodeća Gorica, ponavljamo, bježio je 5 bodova, drugoplasirani Inter 4, a treće plasirani Sesvećani bod. Vinkovački nogometaši do kraja jesenskog dijela sezone odigrat će još dvije utakmice, obje domaće. Sljedeće subote u goste im stiže Dugopolje, a potom i Sisačka Segesta. U 18. kolu su slobodni zbog odustajanja Pomorce iz Kostrene. Nogometaši Vukovara 1991. u 13. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Osijek-Varaždin ostvarili su gostujuću pobjedu u Čakovcu, gdje su domaće Međimurje pobijedili rezultatom 2-1. Strijelci za Vukovarce, kojima je ovo prvi trijumf nakon 4 utakmice pobjedničkog posta, bili su 6 i Plum. A Antinska Mladost već 3 utakmice ima golgeterski post, Antinjani nisu zabili ni u Koprivnici, ali nisu ni primili, završilo je 0-0. U 14. predposljednjem jesenskom kolu Vukovar 1991. je domaćin Višnjevcu, a Mladost Belišću. Uzbudljiv i neizvjestan bio je derbi Vukovarsko-srijemske županije odigran u okviru 5. kola 1. A skupine 1. lige odbojkašica. Vukovar je na domaćem parketu tek nakon 5 odigranih setova pobijedio sastav Vibrobetona. Vukovarke su vodile 1-0 i 2-1 u setovima, a odlučujući 5. set dobile su 15-6 za konačnih 3-2. Vibrobeton je 4. s 9 bodova, a Vukovar 5. sa 7. U sljedećem 6. kolu Vinkovčanke u Lenijama igraju protiv Mladosti, a i Vukovar je opet domaćin i to Poreču. Spačvin pobjednički niz zaustavljen je u Bjelovaru, gdje je istoimeni domaćin u 9. kolu rukometne premijer lige bio bolji od Vinkovčana rezultatom 26-22. Slaven Šijaković bio je najbolji strijelac utakmice sa 7 pogodaka, no nije bilo dovoljno za nešto više od ovih minus 4, između ostalog iz toga što je Goran Šarenac ostao bez golgetarskog učinka, promašio svih 5 šuteva. U 10. prvenstvenom kolu Spačva je domaćin u slavonskom derbiju, dočekuje Đakovo.